Pjesme u noći, 19. veljače. Pristupajmo stoga smjelo prijestolju milosti, da primimo milosrđe i nađemo milost za pravodobnu pomoć. Hebrejima 4. 16. redak. Komentar. Premda je molitva prednost, a ne zapovjed, naše ju stanje čini nužnom, padom čovjeka od njegove prvobitne savršenosti, naše tijelo ima nesavršenosti, slabosti. Ali ipak mi kao nova stvorenja imamo odgovornost u vezi s tim slabostima. Jedini način da izvršimo te odgovornosti je da idemo k prijestolju milosti i tamo dobijemo pomoć u vrijeme potrebe. Tko god, dakle, redovito ide k prijestolju milosti u molitvi, na taj način pokazuje da priznaje potrebu korištenja prilike koju je Bog omogućio u njegovom interesu i kao svoju prednost. Ponovno čitamo tekst. Pristupajmo stoga smjelo prijestolju milosti, da primimo milosrđe i nađemo milost za pravodobnu pomoć. Hebrejima 4. Redak 16. Himna koju večeras pjevamo je pod rednim brojem 162. Kada dođe zlo vrijeme, moli se tada, pogni glavu. Kada moliš to vrijeme, je najslađi trenutak tad. Kad svane jutra zora, pristupite Ocu srcem svim, steknite blagodati, izvor njih je naš učitelj. Kad se moliš sa vjerom, Bog će to rado čuti tad i tješit te u tuzi, pa pohitaj k njemu sada ti. Rado sam u molitvi, jer slast je molit se Ocu i nadat se u srcu da će me Gospod uslišit. Molim se ponizno ja pred prijestoljem Oca nebeskog, da će me primit gore, jer on je pun ljubavi sve. Dok ne stignem tamo ja, ovo će bit moja prednost sva. Evo dušu izljevam, jednostavno žarko sam.